1891. godine Zagreb dobiva prve tramvaje koje vuku konji. Prosječna brzina tih tramvaja je 7,5 km na sat. U Zagrebu je od milja zovu konjka. Od stanice na današnjem Kvaternikovom trgu do stanice na današnjem Zapadnom kolodvoru konjki je trebalo 30 minuta. 2013. godine Zagreb ima 140 modernih tramvaja, ukupne cijene preko 300 milijuna eura i još toliko starijih modela. Da stignemo od Kvaternikovog trga do Zapadnog kolodvora rutom nekadašnje konjke, današnjim tramvajima je potrebno 30 minuta. Gotovo jednako kao prije 122 godine. 2007. godine cijena karte iznosi 6 kuna i u javnom prijevozu se vozi 317 milijuna putnika. 5 godina kasnije, 2012. godine, cijena karte iznosi dvostruko više i u javnom prijevozu se vozi četvrtina manje putnika. To je problem. A rješenje? Odvajanje traka za javni prijevoz od kolnika može duplo povećati prosječnu brzinu javnog prijevoza. Smanjivanje cijene karte na 5 kuna uštedilo bi građanima 200 milijuna kuna, povećalo broj putnika, dok bi ZET-u prihodi ostali praktički isti. Za grad, stranka koju kreiraš ti.